Pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi vam želim nešto pričati što je jako blisko, mojom svakodnevnom radu. Svi vi koji me redovito pratite i ukoliko gledate sad prvi puta ovaj video zapis, morate znati da jedan od mojih osobnih specijalnosti je liječenje bolesti kralježnice zadnjih 23 godine. I ono što vam zapravo ja svakodnevno radim vam liječenje specijalno jedne bolesti koja je praktično najučestalija u vašim leđima, a to je nešto što se naziva ischias ili ajmo tako reći lumboischialgija. To je jedna od onih učestalih bolesti koje vama napadaju, donji dio kralježnice, specijalno onaj dio kralježnice koji mi nazivamo lumbalna kralježnica. Što je nama ovdje karakteristično i koji su najgori simptomi ću vam malo kasnije reći u emisiji, a prije svega želim vam reći da taj donji dio naše kralježnice je upravo specifičan jer u njezinom donjem dijelu izlazi onaj ključni živac kojeg mi nazivamo ischiadični živac ili nervus ischiadicus. I on se nama grana iz donjeg dijela kralježnice pa prolazi kroz kukove, natkoljenicu, potkoljenicu i taj živac u raznim smjerovima završava vama u stopalima. I upravo iz perspektive razumijevanja bolesti i težine vaše bolesti biti će upravo pritisak na korijen tog živca koji se nalazi u donjem dijelu leđa. U najvećem broju slučajeva to će vam se dogoditi onim segmentima kralježnice koji imaju oznaku lumbalni treći, lumbalni četvrti kralježak ili lumbalni četvrti, lumbalni peti i čak onaj prijelaz između tog lumbalnog petog i sakralnog prvog kralježka. Dakle, to je najdonji dio naše kralježnice koji bude pod pritiskom iz raznih problema. Najčešće će se dogoditi vama nešto što mi nazivamo hernijacija diska ili problemi sa diskovima koji se nalaze između kralježaka. U velikom broju slučajeva ti vaši diskovi će iscuriti iz svoga ležišta, pritisnut će korijen živca. Vaša kralježnica može imati degenerativne promjene, okoštavanja, iskrivljenja i puno toga vama može utjecati da vi dobijete upalu toga živca. A kako ćete znati koliko su simptomi vama izuzetno loši i kada vama zapravo treba stručna medicinska pomoć, ja ću vam reći iz moga osobnog iskustva. Prije svega, prvo što ćete od simptoma imati osjećaj bolova. Ti bolovi će se vama u nekakvom segmentu manifestirati u donjem dijelu leđa, međutim puno više ćete osjećati bolove koje putuju prema kukovima i prema nogama. To je nešto interesantno sa donjim dijelom leđa, vas puno više bole kukovi, noge ili potkoljenica i stopala, puno manje donji dio leđa gdje je vama originalan problem, a puno puta to ljude zapravo zbunjuje. Međutim, ono što je činjenica, imat ćete osjećaj bolova i taj osjećaj bolova, što je situacija vama lošija, počet će se spuštati niže niz nogu. Dakle, vi kada imate osjećaj bolova koji putuje recimo do kukova ili do te glutealne regije, situacija je puno manji problem. Međutim, čim se ona počinje spuštati prema dolje, pa imate bolove koji idu u natkoljenicu, potkoljenicu i u zadnjim fazama bolesti bude stopalo, znate da se u najgore fazi oboljenja. Dakle, vi ćete mene lijepo shvatiti. Kao da imate jednu skalu od vaših donjeg dijela leđa pa do stopala. I što se vama simptomi niže spuštaju niz nogu, vaš problem sa donjim dijelom leđa je puno gori. Dakle, osjećaj bolova, međutim, osjećaj apsolutno žarenja, trnjenja i peckanja su jako karakteristični simptomi lumboischialgije i ischiaca. Dakle, imat ćete osjećaj trnjenja, žarenja, recimo sjevajuće boli, kao da vas neko reže žiletima ili slične vrste simptomatologija. Isto tako, što se više spušta niz nogu, vaša situacija je puno većim problemom. U onim kasnijim fazama bolesti vi ćete početi dobivati osjećaj gubitka kontrole u nogama, što je jedan od onih najgorih simptoma što možete zamisliti. Vi ako ne možete hodati adekvatno i ako vaša noga jednostavno nema dovoljnu kontrolu, to može biti oznaka itekako od velikog problema. Dakle, osjećaj bolova, osjećaj žarenja, trnjenja, peckanja, osjećaj ukočenosti, teške pokretljivosti i rekli smo specijalno u najgorim fazama, može se dogoditi da imate osjećaj, ajmo tako reći, gubitka kontrole noge. Jedno od onih najgorih simptoma, rekli smo, vezani su za gubitak kontrole u vašoj nogi, vašem stopalu, međutim ima još jedan simptom koji se jako rijetko viđa, a označava najgoru fazu bolesti, to je da vi počnete gubitak zapravo kontrole mokraćnog mjehura i samih crijeva. To je nešto što označava jer su naravno živci toga tipa povezani sa ovim segmentima, međutim to se događa puno rjeđe. Koji su opasnosti nastanka ischialgije? Veliki broj vas itekako
kako zna od naglih pokreta, udaraca, ne znam, u leđa, ili imate problema sa prekomjernom tjelesnom težinom, dakle visoki krvni tlak, sjedilački način života, premalo apsolutno vježbanja, godine života što ste stari imate puno većih problema i puno toga vama danas potencira da vi dobijete lumboišijalgiju ili išijas. I ono što vam još moram nekoliko stvari napomenuti. Vaše tegobe kao takve prođu u najvećem broju slučajeva do 10 dana. Aj shvatite mi da je 10 dana nekakav okvirni vremenski period dok vi smijete recimo biti u pauzi, čak smijete piti, ne znam, lijekove za bolove ili kako god, ali to smije biti maksimalno 10 dana. U međuvremenu, ako se vaša situacija nije poboljšala, vaši simptomi i dalje traju, vjerujte, to je situacija puno ozbiljnija. Svima imalo sposobnim medicinskim stručnjacima, čim dođete u ranijim fazama bolesti, to se puno jednostavnije rješava. I vi ako mislite jednog dana adekvatno riješiti, vi morate to rješavati prije svega sa metodama fizikalne terapije i rehabilitacije, i to najmodernijim fizikalnim terapijama što postoje, međutim to vam ni blizu neće biti dovoljno. Vi ako mislite trajno izliječiti vašu upalu išijadičnog živca, vi morate kompletno promijeniti način života. Od adekvatnog unosa vitamina, minerala, dakle adekvatne količine prehrane, dodataka prehrani, pravilno vježbanje u pravim vremenima i generalno morate imati pravilne savjete koji će vašu situaciju dotjerati do toga. Ja nažalost svaki dan gledam u praksi, veliki broj vas se potpuno pogrešno liječi i ovi simptomi napreduju do neizdrživih situacija, da ne kažem završite na kraju krajeva i na operaciji. Dakle, sve što vi trebate, i ovo mi jako dobro zapamtite, morate se liječiti sa metodama koji nemaju nuspojava. I malo razmišljajte o tome kad idete se liječiti na razne čudnovate metode, koliko oni zapravo potencijalno mogu biti opasne za vašu bolest. A ovo su oni najgori simptomi koje vi ako prepoznate, možete puno toga zapravo spriječiti, ili ako ne prepoznate, nažalost situacija će značajno pogoršati vaše zdravlje. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i kao i uvijek svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Bolesti same kralježnice postaju jedan izuzetno veliki problem u praktično svim zemljama svijeta. Jer mi živimo u modernom načinu života gdje veliki broj vas nažalost je oboljelo od nekih bolesti koje se nazivaju diskus hernija, protruzija, recimo spinalna stenoza, možda imate nešto što se naziva osteoartritis ili artroza kralježnice. Postoje bolesti koje se nazivaju spinalne stenoze, ankilozantni spondilitis i puno tih bolesti ja vam u svojoj ordinaciji usko specijalizirano liječim. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i u svome životu sam izliječio desetke tisuća ljudi na specijalnim metodama liječenja koje ja radim kod sebe u ordinaciji. Ono svi što možete očekivati u mome liječenju, da ću ja vama u mojoj ordinaciji dati najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije gdje ćemo liječiti vaše bolesti i oboljenja, i možete očekivati da ću vama preporučiti najbolje prirodne oblike liječenja koje će vašim bolesnoj kralježnici dati najbolju šansu za trajno, sigurno liječenje bez ikakvih nuspojava. U mojoj ordinaciji ću vam omogućiti pravilne režime prehrane, naučit ću vas koji su vam dodaci prehrani najbolji u vašem životu za liječenje vaših bolesti i oboljenja. I puno toga ćemo raditi ne bi li ja vas uz liječenje dovoljno educirao da vi na kraju krajeva živite jedan izuzetno zdravi i produktivan život koji svi vi zaslužujete. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite doći u moju ordinaciju i dopustiti meni da ja izliječim vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate naručiti se ovdje kod mene u ordinaciju, ja osobno ću vam ovdje omogućiti jedan izuzetno krasan smještaj ovdje kod mene u Valpovu u Hrvatskoj, i mi ćemo se svi zajednički potruditi da izliječimo vaše bolesti na najbolji mogući način.